Martina Dalić, gošća Dnevnika. Dobra večer. Dobra večer. Gospođo Dalić, evo prije otprilike 5 mjeseci podnijeli ste ostavku na sve dužnosti u vladi. Prije nekoliko dana u petak Visoki trgovački sud potvrdio je nagodbu u Agrokoru, što znači da je ona postala pravomoćna. Kako vi gledate na takav razvoj događaja? Pa za mene je taj razvoj događaja očekivan. Kao što sam rekla i danas, ja sam uvijek vjerovala u uspjeh ovoga procesa. Pravomoćnost nagodbe potvrđena krajem prošlog tjedna to i formalno potvrđuje nakon što su vjerovnici sa više od 80,2% glasova međusobno izglasali nagodbu. I to je u stvari i barem za mene i najznačajnija poruka ove knjige koju bih ja željela da čitatelji prepoznaju i ponesu sa sobom. Da i u najsloženijim gospodarskim problemima možemo uspjeti i da jednostavno to zadnje mjesto na rang listi zemalja članica Europske unije nije nešto što mi moramo. Stvarno, možemo bolje, znamo sa radom, trudom, poštivanje međunarodnih standarda i političkom voljom. Je li ova knjiga, pisanje ove knjige bio model da vi predstavite javnosti svoju verziju istine? Pa, moram reći da ne postoji moja verzija istine, već postoji način, događaj i činjenice oko načina na koji je vlada savladavala krizu u Agrokoru. Ti su događaji i činjenice u ovoj knjizi prikazani, opisani su, naravno, opisani su i neki moji osobni pogledi i razmišljanja koje sam imala u tome trenutku, ali činjenice i istina su samo jedne i one su predstavljene i opisane u ovoj knjizi. Bilo je to niz detalja, niz događaja. U kojem trenutku, dakle, vi navodite da ste se s Ivicom Todorićem sastali nekoliko puta, 4 puta, meni se čini. Što je on točno tražio na tim sastancima i kako je to zapravo počela ta cijela priča oko Agrokora? Pa svi su ti sastanci bili vezani samo uz jednu temu. Na prvom sastanku najavu, a na drugom je on tu temu u potpunosti i objasnio. Bivši vlasnik Agrokora je želio od vlade pozajmicu od otprilike 300 milijuna eura za likvidnost, jer je kazao da on nije više u mogućnosti ispunjavati svoje obveze i da u slučaju da mu vlada tu pozajmicu ne osigura, da će Agrokor otići u stečaj. On je iz nekog razloga smatrao da ima pravo na nekakav položaj ili na pozajmicu od vlade na koju drugi poduzetnici naravno i logično nemaju pravo. I zbog toga se ova knjiga i zove Slom ortačkog kapitalizma, jer je tom odlukom vrlo jasno na velikom primjeru, u vrlo teškoj situaciji pokazano da povlaštenih poduzetnika nema i da svi poduzetnici, neovisno o tome koliko su veliki, moraju sami platiti cijenu svojih grešaka u nekom stečajnom postupku. Uslijedilo je pisanje tog famoznog, možemo već slobodno reći, Lex Agrokor. Kako je izgledala primopredaja s Ivicom Todorićem nakon što je on potpisao Lex Agrokor, odnosno nakon što je izvanredna uprava krenula sa poslom? Pa bio je to jedan sastanak koji je održan zasigurno u jednoj teškoj atmosferi, jer je situacija bila teška. Nije on trajao dugo. Uvodno govorila sam ja, tumačeći tehnikalije, da je on zajedno sa cijelom upravom zatražio aktiviranje zakona, jer to ne smijemo zaboraviti. Taj zakon je aktiviran zahtjevom bivšeg predsjednika Agrokora i svih članova uprave. Dakle, on nije nametnut Agrokoru. Nikoga nije natjerao. Nikoga na to nije natjerao i na drugačiji način ovaj zakon se nije mogao pokrenuti nego zahtjevom uprave Agrokora ili njezinom suglasnošću. U tome razgovoru tada je gospodin Todorić imao 3 savjeta za novog izvanrednog povjerenika koje je podijelio sa njim, o kojima također pišem u ovoj knjizi, i nakon toga vrlo je kratko govorio Ramljak i na taj način sa jednim malim... Jer je on bio svjestan da zapravo gubi Agrokor iz svojih ruku? Pa meni je vrlo teško procijeniti čega je gospodin Todorić tada bio svjestan. Činjenično je stanje da je on imao na raspolaganju sve pravne stručnjake i ja sam u potpunosti uvjerena da je sigurno vrlo dobro razumio pravne posljedice zahtjeva Trgovačkom sudu da se pokrene izvanredna uprava, odnosno da se nad Agrokorom pokrene stečajni postupak koji se provodi u izvanrednoj upravi. Naravno, oko tog pisanja zakona je bilo cijeli niz spornih detalja u dijelu javnosti. Zašto na početku niste htjeli otkriti tko je sve sudjelovao na pisanju zakona?
Pa ja sam to vrlo opsežno objasnila. Zato što zakon usvaja i predlaže vlada. Onoga trenutka kada ministar na vladi predloži zakon i kada ga vlada izglasa, a ovaj je zakon vlada izglasala jednoglasno nakon obrazloženja koji smo dali predsjednik vlade i ja, prestaje individualna odgovornost sviju onih koji su pomogli da nacrt toga zakona nastane. I kao što sam i tada govorila, ja sam ponovo govorila ovdje, opisala i ovdje, zakon su izradili stručnjaci Ministarstva gospodarstva, predstavljeni u mojoj osobi, u osobi jednog od mojih pomoćnika, Ministarstva pravosuđa, što znači jednog od načelnika Ministarstva pravosuđa koji je stručnjak za stečeno pravo, Ureda za zakonodavstvo koji je to napisao u svom mišljenju, savjetnika iz Ureda premijera. U tome procesu sudjelovali su i vanjski nezavisni stručnjaci, a kao što sam rekla, ako bi me baš silili da kažem tko bi bio autor zakona, onda bih rekla da sam to bila ja, kao najodgovornija osoba koja je donijela sve odluke i izdala i dala sve instrukcije u kojem smjeru da pisanje u knjizi ste dosta prostora posvetili Boži Petrovu, njegovom angažmanu na početku cijelog procesa. Zašto su vam ti njegovi prijedlozi bili neprihvatljivi? Pa gospodin Božo Petrov je od samoga početka sudjelovao u svim ovim aktivnostima i ta skupina nezavisnih stručnjaka je oformljena u stvari na njegov prijedlog, odnosno na prijedlog Mosta kao koalicijskog partnera. Ja sam sve likove u ovoj knjizi pokušala opisati na način da citiram ono što su oni govorili i što su u stvari govorili u javnosti. Gospodin Božo Petrov se je zalagao za neka rješenja kao što je izrekao i ovom prilikom i tom prilikom na sastanku s gospodinom Todorićem, da država na neki način uđe u Agrokor, da na neki način ona postane glavni nositelj toga procesa. To je za sobom, takav scenarij je za sobom povlačio mnoge neugodne financijske posljedice i preuzimanje duga Agrokora u javni dug, dakle financiranje Agrokora, mnoge nesagledive posljedice. Mi smo međutim u tom procesu razradili različite scenarije, uključujući i scenarij takve državne intervencije. Međutim, rješenje je krenulo u pravcu donošenja i izrade ovakvog zakona i treba također i reći da je Most u to vrijeme podržao donošenje ovoga zakona. Idemo dalje, ima tu niz detalja, malo je vremena. U knjizi se naravno bavite i aferom Mailovi, takozvanom skupinom Borg. I dalje tvrdite da ništa nije bilo sporno. Dapače, kažete da je vaša ostavka iznuđena, odnosno da je riječ o namještaljci. Je li vam danas žao što ste prije 5 mjeseci podnijeli ostavku? Biste li postupili danas isto kao i prije 5 mjeseci? Pa u tim okolnostima koje su se tada razvile, koje su, ako mogu osobno reći, se razvile stvarno do nevjerojatnih razmjera u jednom društvenom zgraženju, političkom zgraženju nad nečim što se stvarno nije dogodilo. Dakle, nikakve tajne skupine u vladi nije bilo koju bih ja osnovala, vodila. Vrlo se lijepo u ovoj knjizi opisuje da su za stavove, rad i doprinos tih ljudi znali svi oni koji su trebali znati, ali problem smo rješavali mi, državni dužnosnici. U tim okolnostima, kada je to zaprijetilo stabilnosti vlade, stabilnosti vladajuće koalicije, kada se razvila jedna velika tenzija unutar vladajuće koalicije, ja bih tu odluku isto tako ponovila, jer inzistiranje u tom trenutku više nije imalo smisla i to smo razumjeli i dijelili taj stav i predsjednik vlade i ja. Dakle, smatrate da je bila iznuđena ta ostavka i od javnosti ili od oporbe? Pa ja mislim, to čak nije pitanje moga smatranja. Može se svako prisjetiti tih događaja, načina na koji se to prenosilo, komentiralo, atmosfere u kojoj se nije imalo prevelike volje poslušati i prihvatiti obrazloženja. Ja stvarno smatram da je nevjerojatna ideja da uopće itko može pomisliti da bi u vladi, vođena od potpredsjednice vlade, postojala ikakva tajna skupina. Međutim, koliko god ta optužba nevjerojatna bila, mislim da nije bilo puno sluha za obrazloženja i, kao što sam rekla, u tim okolnostima ja i danas mislim da je to bila ispravna odluka.
Gospođo Dalić, puno vam hvala na razgovoru u Dnevniku. Hvala vama.